Nadam se da vam je ostalo još malo strpljenja i snage da podijelimo još jedno razmišljanje prije nego što dobijete riječ vi, a to jest i najvažniji. Mene od samog početka, od mladosti, kad sam prvi put čuo za ovu priču, progonilo me pitanje odakle ovoj dvojici ljudi snaga da u vrijeme petog križarskog rata, dakle u vrijeme kad je vladalo kolektivno ludilo i mržnja između istoka kršćanstva i istoka islama i zapada kršćanstva, da dakle u vrijeme kolektivnog ludila, mržnje, stvore jednu oazu mira, susreta, povjerenja, pa i nježnosti. Odakle snaga Franji da ne posluša papu? Odakle snaga Franje da ne posluša vojsku, križare? Odakle Franji snaga da se oduprije cijelom zapadu? Odakle snaga sultanu da ne posluša svoju ulemu? Odakle sultanu snaga da ne posluša svoju vojsku? Odakle snaga sultanu da riskira svoj položaj, da taj susret ne iskoriste protiv njega za pobunu? Odgovor na ova pitanja čini mi se da sam dijelom našao u trenutku kad sam shvatio da ovaj zagrljaj Franje i sultana u stvari simbolizira nešto što je vezano s Ibrahimom Abrahamom. Ibrahim Abraham je praotac zajedničke vjere kršćana, židova i muslimana. On je kao naša zajednička slika, uzor, kao naša zajednička mjera, ispit koliko smo autentični. I po nekom mom viđenju, Franjo i sultan utjelovljuju, simboliziraju dvije okosnice Ibrahimove, Abrahamove duhovnosti. Po čemu je Ibrahim Abraham poznat? To je čovjek, to govore svi sveti spisi, koga Bog šalje u nepoznatu. Kome Bog kaže napusti svoje, napusti sigurnost, napusti udobnost, idi u nepoznatu, idi u nesigurnu, idi u novu. Naravno, to je opasno, ali to je uvjet rasta. Ako smo stalno u svome, ako smo stalno u sigurnom, okamenit ćemo se, zakržljat ćemo, uvenut ćemo. Da bi rasli, moramo stalno iskoračivati u novo. I to je važno za dinamiku vjere i dinamiku ljudskog bića kao takvog. Ali to ne znači samo ići fizički, putovati. To znači ići mentalno, emocionalno, duhovno. I to radi Franjo. Franjo je cijeli život bio čovjek koji je išao u novu, koji je prelazio granice. U islamu se kaže Allahu Ekber. Ne znači to Bog je najveći. To znači Bog je uvijek veći. Veći od svega što mislimo o Bogu, veći od svih svetih spisa, od svega onog što mislimo o sebi i što mislimo o drugome. On je poput horizonta prema kojem idemo. Učini nam se da ga možemo uhvatiti i on se uvijek izmiči. To je i takav je Bog u kojeg vjeruju židovi, kršćani, muslimani. Bog koji nas izvlači iz naših ljuštura u novo i nepoznato. I taj Bog je Bog novosti, stranog, iznenađujućeg. To je Bog koji ruši naše ustaljene vizije o sebi, o drugima, o njemu samom, koji dovodi u pitanje način kako živimo i razmišljamo, kako vjerujemo. Dakle, ako hoćemo biti sljedbenici Boga koji je uvijek veći, mi moramo biti stalno putnici u nepoznato. Moramo biti nomadi. Moramo izlaziti.
temeljna figura kršćanstva, židovstva, islama je izlazak, hidžra, putovanje. Spusti šator, brzo ga digni, idi dalje. Prati taj horizont koji se izmiče. Naravno, to je bolno, to je rizično, to traži trud, to traži stalni rast, to znači stalno učenje. Ali djeca i kćeri toga Boga smo onoliko koliko smo spremni biti nomadi, putovati, izložiti se nepoznatom, prigrliti svoju ranjivost. Nema garancije da će nas uzvrat biti gostoprimstvo. Nema garancije da će na pruženu ruku biti pružena ruka. Ali istinski vjernici vjeruju da i ako njihov projekt izlaska u nepoznatog propadne, ako bude prezren, da su u tom neuspjehu zakriljeni Božjom dobrotom i nježnošću. I da je taj rizik u stvari jedina mjera koliko oni vjeruju u Boga. I to je ono što je nosilo Franju čitav život. To je ono što je pomoglo Franji da se otrgne od ludila zapada u to vrijeme i da ode sultanu. I to je ono što nas danas može nadahnuti da se otmemo kulturi straha, kulturi isključivosti, kulturi proskribiranja, demoniziranja stranih stranaca i onih koji su drugačiji. S druge strane imamo sultana. Sultan utjelovljuje jednu drugu stranu Abrahama i Ibrahima. Kažu svi sveti spisi, suglasni su u tome. To je bio čovjek koji je pružao gostoprimstvo svim strancima, ali na bezuvjetan način. Nije od stranaca tražio da prezru svoju drugačijost, nego je puštao da ostanu drugačiji. I kažu svi sveti spisi da je Abraham Ibrahim na taj način ugostio i samoga Boga. I da je zbog toga stekao naslov Božijeg prijatelja. To simbolizira sultan. Mogao je narediti da ubiju tog odrpanca, tog stranca. Ali ta iskra Ibrahimovska gorjela je u njega. Bio je dovoljno ponizan, spreman za učenje, bio je dovoljno radoznao, bio je dovoljno mudar da sluša. I to je važno u dinamici vjere. I to je važno u dinamici ljudskog života. Da pustimo da strano, da drugačije uvijek ulazi u naš život. Da nas dovodi u pitanje. Da ruši naše ustaljene obrasce. Da ruši naše stereotipe, predrasude. Jer to nas uči židovstvo, kršćanstvo, islam. Najomiljenija Božja slika, metafora, ono iza čega se Bog krije, jest stranac, jest novost. Božji duh je duh novosti, duh koji nas izaziva, provocira, koji nas čupa iz učmalosti, iz baruštine našeg života, iz baruštine naše ustaljene, okamenjene vjere. Dakle, ako hoćemo biti sljedbenici Boga koji je uvijek veći, koji nam dolazi u liku novosti, stranosti, moramo ugošćavati strance, moramo ugošćavati drugačije, moramo biti otvoreni. I to je rizik. Ne znamo kako će reagirati drugi na naše gostoprimstvo. Hoće li ga prezreti? Ali iznova, taj rizik je mjera koliko smo autentični vjernici, koliko smo autentično ljudi. I te dvije strane Ibrahima, Abrahama, da uvijek idemo u novo, da se izlažemo novosti i da primamo novosti stranca u svoj život. O tome ovisi životnost vjere i bogatstvo, životnost ljudskog bića kao takvu. Ako bi vjeru usporedili sa srcem, imamo srce se steže i rasteže. Imamo dijastolu i sistolu. E da bi vjera bila živa, da bi srce vjere kucalo ispravno, moramo raditi upravo ovo što rade Franjo i sultan. Izlaziti u nepoznato i primati strano drugačije u vlastito.
To je kao udah i izdah. Bez toga svaki čovjek, vjernik ili nevjernik, svaka kultura, svaki jezik, svaka religija umire. Ona može imati čudesne sakralne objekte, može imati na tisuće vjernika, na saldu u bankama može imati tisuće američkih dolara. Ali ako ovoga nema, ako je ova dinamika zamrla, sve je to ljuštura bez smisla, bez sadržaja. I ono što, i time ću završiti, ujedinjuje kršćanstvo, židovstvo i islam, jest borba protiv idola, borba protiv idolopoklonstva. Ali šta je zapravo idol? Idol je svaka naša misao, slika o Bogu, o drugom, o nama samima, koju mi fiksiramo, koju cementiramo, koju ne provjeravamo, koju ne prozračujemo, koju ne revidiramo. A kako to raditi? Povlašten način toga je susret. U očima drugoga, u susretu s drugim, u stvari oživljavamo vlastite slike, vlastita iskustva, vlastite spoznaje i Boga vidimo uvijek kroz manje zastora i sve jasnije. I neko je upitao, znali su nas pitati, otkuda i sultanu ovaj znak svetosti. Vratio bi se na prvo predavanje gospodina Rusmira. Šta je veličina Franje i sultana? Zato što su shvatili da njihov poziv nije obraćati jedan drugog. Shvatili su da je vjernička i ljudska zrelost, sposobnost, unatoč ratu, unatoč predrasudama, unatoč različitim pripadnostima, prepoznati brata, čovjeka ili sestru, prepoznati samoga Boga, jedini istinski Božji hram, odnosno dostojanstvo i svetost osobi. I zato su obojica sveti, jer su prepoznali svetost onoga naspram sebe. Prepoznali su Božju zapovijed, Božju ispruženu ruku u licu drugoga. I svaki čovjek koji je to sposoban, a naročito u vremenima mržnje i predrasuda, on i jest svet. Hvala.